Ovu hitnu odluku vijeće ministara donijelo je najviše kako bi se pomoglo stanovnicima na području općine Čitluk, Čapljine i Konjica, dok su požari u Čitluku i Čapljini pod kontrolom i dalje aktivan onaj u Konjicu. Zbog nepristupačnosti terena požar gasi helikopter oružanih snaga, no problem je što njihova primarna uloga nije gašenje požara. Činjenica je da ovi helikopteri oružanih snaga koji priskaču u pomoć nisu te namjene. Dakle, ti momci su hrabri pa čine to što čine, a inače ti helikopteri nisu predviđeni isključivo za ovu aktivnost. I u Čitlučkoj općini i Konjicu angažirane su kompletne vatrogasne jedinice. Iako raduje vijest kako će kanaderi susjedne Hrvatske doći ukoliko bude potrebe, dosta toga će ovisiti o vjetru i vremenskim prilikama. To nam znači puno, ali trenutno to nije moguće zbog jakog vjetra koji nas stvara problema na ovom požarištu. Znači, ova vatra je trenutno pod kontrolom, za jedan minut već nije pod kontrolom. Sve ekipe su na terenu, radimo što možemo, a ovo što se tiče kanadera, vi ćemo kad stane vjetar. Razbukti žeravu, ponovo se javi i to je to. A najveći problem je tu nepristupačan teren. Zapovjednik čitlučkih vatrogasaca ističe kako se situacija može promijeniti u samo jednoj minuti, tako da moraju biti na oprezu. Požar na granici Čapljine i Čitluka aktivirao se jutros u 7 sati, ali je pod kontrolom. Iz vlade HNŽ-a su nam kazali kako su i ranijih godina upozoravali da je potrebno čim prije riješiti pitanje nabavke jer traktora ili kanadera. Na ovakav način iz godine u godinu ovisiti od toga hoće li se gospoda na nekim razinama usuglasiti, dogovoriti da imamo potporu za gašenju iz zraka i to sredstvima koja nisu isključivo za to namijenjena, vrlo je problematično. A problematična je i sama procedura oko slanja helikoptera na upožareno mjesto. Dok se zahtjev pripremi prema županijskoj razini, pa županijska razina, prema Federalnoj upravi za civilnu zaštitu i vatrogastvo, pa Federalna uprava prema Vijeću ministara, pa Vijeće ministara prema predsjedništvu. Dakle, jako je puno proceduralnih stvari koje se trebaju i moraju ispoštovati da bi se uopće podigle zračne snage. Iako nemamo jer traktore ili kanader, Pero Pavlović ističe kako se HNŽ može pohvaliti dobrom opremom za gašenje požara, no ipak postoji ono ali. Kada bismo imali adekvatne zračne snage pripravne u ovo ljetno vrijeme, onda bi od tog trenutka dok naš operativni centar putem video sustava uoči dakle požar, vrlo malo bi vremena trebalo da se podignu zračne snage i onda sigurno ne bismo imali toliko velike opožarene površine. Za kraj treba reći kako je Uprava za civilnu zaštitu i vatrogastvo radila elaborat o tome koja bi letjelica bila najbolja za naše podneblje. O tome su izvijestili više razine vlasti, a o eventualnoj nabavci upravo oni odlučuju, jer županija sama nije u mogućnosti financirati nabavku letjelica.